Pa, ova godina koja je bila dosta teška, sa Sestivom smo bili jako zadovoljni. Znači, preparat je odradio odlično, ovaj dio, znači jesen, zima i rano proljeće. Pa, prinos je bio za 15%, znači 10 do 15% je bio veći prinos. Znači, to je s tim sve, znači imate zaštitu lista u ranoj fazi. I tu mislim da se najviše prinos odigrao u toj ranoj fazi. Prije 2-3 godine, kad ne možete u proljeće ući u njivu uopće, znači ona vam odradi taj dio gdje vi ne morate, znači onda brinuti šta ćete u proljeće kad se zapada, kad su teški uvjeti. Pa svakako smo na dobiti, jer mislim nije to toliko ni skuplje sjeme tretirano sa Sestivom, a daje puno više. Pa svakako da treba upotrijebiti i vidjet ćete razliku, zato što razlika je jako vidljiva. BASF. We create chemistry.